Pred kraj slavlje, nogometaši Imotskog vratili su se u jedinstvenu drugu ligu. Bez mnogo novca, ali s mnogo truda i volje nadmašili su financijski jače klubove poput nekad uglednog prvoligaša NK Šibenik ili Makarskog Zmaja i zasluženo postali prvi. Nakon žestoke borbe sa Šibenčanima, nogometni klub Imotski vratio se u drugu ligu, ponovno dokazavši potencijal i nogometnu snagu Imotske krajine. Ima tu par momaka iz Mijavaca, ima mali Krištić koji je jako perspektivan, i Mrkonjić, Todorić, još par momaka iz Imotskoga, mali Berkan, tako da ima perspektivu. Prije prvenstva smo zacrtali određeni cilj da ako možemo uđemo u tu drugu ligu. Kostur momčad imamo 3-4 iskusnija igrača, uz nas 5-6 smo došli iz Radničkog nogometnog kluga Splita. I to smo uspjeli nekako iskombinirati i bilo je više nego dobro. Imoćani su dokazali da se i bez mnogo novca i zvučnih pojačanja može dobro igrati. Ipak presudila je sve uspješnija suradnja s Radničkim nogometnim klubom Split. Nogometni klub Imotski ne funkcionira samo po principu financijske moći. Imamo suradnju sa gradom Imotskim koji pomaže u ovom osnovnom trošku održavanja pogona. Tu je partner nogometni klub, Radnički nogometni klub Split, i u suradnji sa njima će biti rotacija igrača u jednom i drugom smjeru. Navijači su najboljim igračem proglasili kapetana Antu Majstorovića. Nezaobilazna je bila i bakljada na Gospinu Docu, a sav prihod od ulaznica poslaće se napaćenoj Slavoniji. U cijelom slavlju na kraju sezone loše su prošli nogometaši Sinjskoga Junaka, izgubivši 4:1 od novog drugoligaša iz Imotskog.